Bok ljudi, pozdrav svima. Evo je nas, po ne znam koji put više, u emisiji uživo. Što gledate dok stvarate novu želju? U zadnje vrijeme nešto ima malo problema sa Facebookom i sa emisijama, nadam se da će sad biti sve ok. Prebacio sam se na mobitel, nadam se da će biti sve ok. Ok, idemo dalje. Znači, što gledate dok stvarate novu želju? Sa vremena na vrijeme imamo neke nove želje u životu, to je ok, to je normalno. I već govorim dugo da naša sreća ne ovisi o ostvarivanju želja, jer će uvijek biti novih želja. I zašto da, sad ostvarim ove tri želje i sad onda ću tek biti sretan? Ne, ja mogu biti prije i poslije toga sretan, nije uopće bitno. Znači, normalno je da imamo želje, napredujemo, rastemo, razvijamo se, zanimaju nas nove stvari, imamo, dosežemo nove razine i nove visine i uvijek ćemo imati nove želje, to je ok. Dobro je da shvatimo da možemo biti uvijek sretniji prije i poslije toga, da nas to ništa ne, da nas ne ometa da li smo nešto dobili ili ne u život. Dobro je da možemo promijeniti to u sebi, da ne ovisimo o tome. Ima dosta ljudi koji ovise kao grč, imaju bit ću sretan tek dok nešto ostvarim u životu. Ali danas ćemo nešto spomenuti o tome koji su naši kriteriji. Šta gledamo dok zamišljamo novu želju, dok stvaramo novu želju. Znači, dok stvarate novu želju, šta gledate? Da li gledate neka sva vjerovanja i nešto što vam govori ovo je moguće, ovo nije moguće? Da li gledate svoju prošlost? Da vidimo što sam ostvario u prošlosti, pa da ne budem, da ne bude moja želja koju sad zamišljam i stvaram previše različita od toga što sam ostvario u prošlosti ili previše napuhana, moram biti u nekim granicama normale ili ograničenja ili mogućnosti. Da vidimo što su moji roditelji ostvarili, pa da ne budem puno drugačiji ili da ne zaželim puno više od njih. Šta gledamo? Šta gledate dok stvarate novu želju? Koji su vaši kriteriji? Uzmete papir i olovku i pišete srodna duša, da vidimo. Želim da mi dođe srodna duša u život. Želim da ta osoba bude jako lijepa, fizički atraktivna. I onda ono zamislite, čekaj samo malo. Odete do ogledala i pogledajte sebe u ogledalo, vratite se i napišete, želim da bude prosječnog izgleda. Jel radite te stvari? Šta gledate dok stvarate novu želju? Napišete, želim mjesečno zarađivati 2000 eura i onda vidite sad svoje poslove, vidite prošlost, svoju povijest i prošle poslove, pa do sad mi je bilo top 800 eura. Da sam zarađivao mjesečno, sad sam stavio da želim 2000 eura zaraditi mjesečno. Ajde da ja to prebišnim te 2000 i da stavim samo 100 eura više, 900 eura mjesečno, to mi je sad neka nova želja. Šta gledate dok stvarate novu želju? Šta gledate? Želite smršaviti 10 kila u sljedeća 2 mjeseca, 3 mjeseca? I vidite sad, gledate svoju prošlost i vidite, pa najviše sam uspio smršaviti 2 kile u 2 mjeseca. Ne mogu 10, to je previše. Da li radite to? Ovim videom bi samo htio napomenuti da promatrate sebe. Da promatrate sebe i dok stvarate ili ove želje koje sad imate trenutno, kako su one nastale? Zašto želite ovo u ljubavnom svijetu, u poslovnom svijetu, u novčanom svijetu, vrijeme, slobodno vrijeme, međuljudski odnosi, prijatelji, rodbina? Zašto želite? Po čemu ste stvorili te želje? Po kojim kriterijima? Po tome što su se ljudi ponašali prema vama na taj način određeni u djetinjstvu, pa imate trauma i osjećaj manje vrijednosti, pa mislite da ne možete imati velike želje? Ili po tome što imate samo srednju školu završenu, a nemate fakultet, ili po tome što nemate niti srednju školu završenu, samo osnovnu, ili nemate niti osnovnu školu završenu, po čemu gledate svoje želje, svoje mogućnosti?
Prema čemu kažete ja želim ovo tu, ja ne želim ovo, ovo je previše za mene, ovo je realno, ovo je nemoguće, ovo je moguće. Gdje su ta pravila? Gdje su ti kriteriji? Gdje se to nalazi? Promatrajte malo sebe i ove želje koje sad imate u svojem životu i ono što ste prije imali u svojem životu i ono što mislite da je realno ili da nije realno ili da je moguće ili da je nemoguće. Otkud to sve dolazi? Imamo ovaj jedan život, beskrajno polje mogućnosti, nema ograničenja ni pravila. I nećete završiti u zatvoru ako ste zaželjeli neku želju i ako vam se ostvarila. Nećete završiti u zatvoru ako ste ono što mislite da je nemoguće, ako ste počeli smatrati da je to moguće za vas. Ono što ste smatrali da je nerealno i da sad živite i da je to postalo realno. Neće vas nitko ubiti zbog toga, nećete završiti u zatvoru. Čemu onda želje koje imamo imaju, utemeljene su na nekakvim iluzornim pravilima. Na nečemu što se dogodilo prije ili što su mi uvjerili da sam ja i da ja mogu ili ne mogu ili da živim u toj državi koja je takva i takva ili... Malo se zapitajte, zašto imate želje koje imate, prema čemu ste ih stvorili, prema kojim kriterijima? Malo se zapitajte na tu temu. To je bilo sve za danas. Vidimo se. Pozdrav!